Dobar dan svima. Prije svega zahvala vam svima što ste došli. Danas je s početkom 11 sati održana 12. sjednica Stožara civilne zaštite Županije Zapadno-Hercegovačke. Donešene su sljedeće odluke. Dopušten je rad trgovinama građevinskom opremom, trgovinama autodijelovima kao i autoservisima. Radno vrijeme važi kao i za ostale do 16 sati. Od zabrane koja ograničava dobne skupine koje se mogu kretati izuzimaju se medicinsko, sanitarno, kemijsko, tehnološko, farmaceutsko i drugo stručno osoblje koje može biti angažirano po zapovjedi stožera. I treća, građani trebaju u javnim prostorima poštovati epidemiološko zaštitne mjere, maska, šal, pomoćna traka i ostalo i poštovati socijalnu distancu. Ova zadnja mjera je usklađivanje sa federalnim stožerom. Prema podacima MUP-a, u protekla 24 sata nismo imali kršenja samoizolacije, ograničenja kretanja kao za dobne skupine, kao niti prekršitelja policijskog sata. Prema zadnjim podacima koje smo sinoć od Zavoda za javno zdravstvo Županije Zapadno-Hercegovačke zaprimili, u samoizolaciji se nalazi trenutno 1002 osobe, što je pad u odnosu na prošli dan od 8 ljudi. Broj zaraženih je trenutno isti kao i sinoć, 20 osoba, 13 osoba iz Širokog Brijega, 4 osobe su dosta zaražene u Grudama i 3 osobe u Posušju. Jutro su uzeti brisevi još od 3 osobe koje su testirane i čekamo poslije podne nalaz iz SKB Mostar. Toliko o zapovjedima novim i o informacijama. Sada ako vas nešto posebno zanima, tu je gospoda koja može dati odgovor. Molim. Da. Da. Mislite vi. Evo ministar. Hvala na pitanju. Što se tiče nultih pacijenata, još uvijek nisu utvrđeni nulti pacijenti, ali mislim da se mi nalazimo u ozbiljnom stanju gdje sada na našoj županiji imamo određeni broj od tri mjesta gdje je potvrđena, znači, koronavirus, tako da se stvar komplicira i mi smatramo da će u narednom periodu se još i više to zakomplicirati iz razloga što taj nulti pacijent trenutno, znači, u našoj županiji još uvijek nije detektiran. Postoje neke sumnje, trebamo još nešto odraditi sa našim epidemiologom profesorom Vasiljem. Ove novi slučajevi koji su se desili što se tiče Posušja, tu imamo jednu poveznicu sa Međugorjem i razmatramo tu mogućnost, tako da vam za sad ne mogu dati točan podatak, onaj kad on bude zvanični, znači službeni, dobit ćete tu informaciju. Ako me pitate za osobe s naše županije, znači tih 20 pozitivnih dokazanih oboljenja od koronavirusa, mi smo imali i, nažalost, jednu smrt. Za nju ste dobili službenu i obavijest. Imamo još jednu osobu koja je na respiratoru. Njezino stanje na respiratoru vam to znači da je i žena životno ugrožena, da ide na potpornu terapiju ventilacije pluća i mislim da je njeno stanje jako ozbiljno. Što se tiče ostalih oboljelih od koronavirusa na području naše županije, oni se uz konzultacije dežurnih liječnika hitne medicinske pomoći i obiteljskih liječnika za sad nalaze u stabilnoj simptomatologiji i situaciji, tako da uz konzultaciju svakodnevnu 4-5 puta dnevno, te oni imaju i upute da se ti oboljeli od koronavirusa jave u slučaju određenih simptoma kao što su zaduha, kratkoća daha, bol u prsima, tako da alarmantno odmah će se reagirati promptno da bi prevenirali mogućnost daljnjeg pogoršanja njihove kliničke slike. Oni za sad nisu za hospitalizaciju, što ne znači da u narednom periodu ne budu trebali biti. Možda u neki izolatori i je li se već radilo na uspjeh?
Što se tiče tih osoba, tih 20 osoba, one su u kućnoj, kućnom, kako vi kažete, izolatoriji, možda kućnoj karanteni, znači u prostorima kućnih uvjeta gdje se oni osjećaju dobro i za sad te osobe ja ne bih stavljao u takve jedne izolatorije, karantene, s obzirom da je moguće u kućnim uvjetima da oni imaju adekvatan prostor te da imaju sve potrebne uvjete za takve stanje. Što se tiče izolatorija na području naše županije, mi smo danas imali na sjednici kriznog stožera određena mjesta koje smo mi modificiramo, znači prilagođavamo ih i tražimo jedno još dodatno mjesto koje bi napravili nešto malo bolje što se tiče tog izolatorija. Znači razmatramo još jednu dodatnu mogućnost u slučaju širenja velike pandemije, tako da u narednom periodu ćete blagovremeno biti obavješteni. Recite, vi ste. To su mjesta na području naše županije, su trenutno tri mjesta, četvrto još razmatramo, svaka općina bi trebala imati po jedno mjesto. Gledajte, mi ne trebamo se tu dijeliti, je li osoba ovdje ili ondje. Ja mislim da koronavirus nas treba sve motivirati samo u jednom smjeru, a to je prevencija širenja i liječenje takvih osoba. Ta osoba se javila u dom zdravlja, mi nje nismo pitali je li ona iz ove općine ili iz one općine. Dom zdravlja je postupio kao što struka to nalaže, znači hitne situacije i takva stanja u kojim je ta gospođa bila ne poznaju je li osoba iz jednog mjesta ili drugog, je li osiguranje lijevo ili desno. Oni su postupili na profesionalno, prihvatili su tu osobu, ta osoba se dokazano testirala, potvrdila sumnja na koronavirus i sad smo iz tog jednog takvog jednog postupka otkrili nešto što se zove, znači, problem javnog zdravstva susjedne županije, gdje su oni sad poduzeli određene mjere, testirali taj broj ljudi i evo, vidjeli ste iz medija koliko je bilo pozitivnih. Znači, svoji epidemiolozi sa Zavodom za javno zdravstvo razmišljaju o svim mogućim opcijama i razmatraju s obzirom na epidemiološku situaciju kako postupiti u tom onaj slučaju. Znači, takva područja su dobila određeni naputak, evo i gospodin Jurica, infektolog, vam je danas odgovorio na takvo jedno isto pitanje. Po istom principu ćemo i mi u narednom periodu, već smo to na određenim područjima postupili i s takvim uputama o kućnoj samoizolaciji i samoizolaciji svih ljudi koji su u prvom ili drugom kontaktu, idemo u tom smjeru da preveniramo koronavirus. Ja bi najsretniji bio da u ovoj županiji ima još 5 epidemiologa, 5 anestezijologa i 5 doktora infektologa. Međutim, vi znate da ova županija gravitira prema sveučilišnoj kliničkoj bolnici, s obzirom da ste upoznati u situaciju koja je dolje, mi trenutno pregovaramo s jednim infektologom koji je u mirovini, a sami znate šta znači ako je čovjek u mirovini, da i on je u određenom broju godina, da bi ne bi ugrozili njegovo zdravlje, angažirali bi ga savjetodavno u krizni stožer Ministarstva zdravstva. Ministre, posljednja 13. osoba u Širokom Brijegu, njoj je konstatirana zaraza, vraćena je svojoj obitelji, a oni su tek dodatno, znači, poslani na analizu. Situacija je bila ovakva, liječnici su nakon uzimanja anamneze epidemiološkog izvida utvrdili da nema rizika za koronavirus. Međutim, kad su došli u Mostar na sveučilišnu kliničku bolnicu i također se to potvrdilo, s obzirom da je ta osoba plućni bolesnik, zbog ove cijele epidemiološke situacije na nivou županije, kako županije tako i šire, ipak su napravile testiranje i potvrdila se koronavirus.
Liječnici su u sveučilišnoj kliničkoj bolnici zaključili da ta osoba nema indikacije za hospitalizaciju, da se takva oblik kronične opstruktivne plućne bolesti može liječiti u kućnim uvjetima na terapiju koju su preporučili. Ali ona je sa svoje obitelji? Njena obitelj je dobila upute od tih liječnika da idu da osoba ide u karantenu, znači u kućnim uvjetima, a svi ostali će biti praćeni zato što su oni prvi kontakti. U slučaju pojave simptomatologije, pravila struke jasno kažu da će se takve osobe testirati. Ja kao liječnik njih smatram pozitivnih, jer ako ste vi sa svojim ocem u dobrim odnosima ili sa svojom suprugom, mislim da ste i vi zaraženi. Tako da je to faktički obiteljska karantena. Hvala na pitanju. Da, očekivano se širi, dakle, to je svima bilo jasno. I očekivano je i normalno da smo zabrinuti. Svaki normalan čovjek mora biti zabrinut kad zna kakva je to pojavnost i kakva je ozbiljna situacija. Čuli smo, gospodin Zovko je u početku rekao da se građani pridržavaju i da u protekla 24 sata nismo imali nijedan slučaj zabilježen prekršaja propisanih mjera samoizolacije. Što se tiče zaštitne opreme, također ste to čuli, mi smo tek danas donijeli takvu zapovijed i tek ćemo vidjeti kako se primjenjuje. Po onome što sam ja mogao vidjeti za ovih pola sata boravka vani, da se ljudi već pridržavaju i tih novih mjera. Dakle, to je naš trajni apel i trajno pozivamo na izbjegavanje kontakata. Znamo da je sada pred nama Uskrs i da tradicionalno ljudi dolaze za te uskršnje blagdane ovdje u posjetu svojim obiteljima. Treba znati i to da su i ti prostori gdje danas borave ljudi izvan naše županije, a trebali bi doći za Uskrs, također zahvaćeni pandemijom koronavirusa, tako da su slične mjere i kod njih. Ja osobno imam dio obitelji izvan granica, dakle Bosne i Hercegovine, i niko od njih ne planira upravo iz tih razloga doći za Uskrs, ono kao što su uobičajeno dolazili do sadašnjih godina, niti bi jako me preporučio to. Od danas su propisane i zakonom, znači, zaštitne maske da svi trebaju imati. Kolike su kazne za prekršitelje? I pitanje za ministra policije, znam da su zadužene samo po jedna maska na svakog policajca. I zašto to? Što se tiče maski, svaki policajac je zadužio masku koja je trajna, koja se može više puta koristiti. S tim da imamo rezervi još maski, znači oni imaju dovoljno maski koliko im treba, to nije nikakav problem. Kolike su kazne za prekršitelje na nošenje? To ćemo ustanoviti sa upravom za inspekcijske poslove. Kako će smo to? Nedavno smo pričali kako nema dovoljno maski, što onda? Kada je se pojavio ovaj slučaj, odnosno problem sa koronavirusom, na tržištu je bio manjak maski, međutim to smo međuvremeno riješili.